Pozdrav svima. Danas u Hrvatskom saboru organiziram okrugli stol na temu hrane i što uopće građani Republike Hrvatske jedu i koliko je ta hrana zdrava. Sa mnom je ovdje predsjednik Hrvatske poljoprivredne komore, gospodin Mladen Kopović, i jedan od naših OPG uzgajivača, gospodin Hrvoje Herceg, koji ima koze i kokice. Okupili smo danas jedan od najvećih hrvatskih uzgajivača, Buše, iz Like, Boškarina iz Istre. Okupili smo OPG uzgajivače kokica i koza. Dolaze nam, odnosno došli su već profesori sa Agronomskog fakulteta, profesori kojima je struka upravo hrana. S nama je ravnatelj Agencije za hranu, predsjednica Odbora za poljoprivredu, gospođa Petir, i mnogi drugi ljudi i kolege zastupnici koji će progovoriti o tome koliko je važna hrana. Nekada mi se čini, nemojte mi zamjeriti, da razgovaramo o mnogim temama koje možda zanimaju javnost, ali nisu toliko važne, evo, kao konkretno ova hrana, jer znamo da nam hrana s jedne strane može biti lijek, a s druge strane nam može itekako biti ona stavka koja uzrokuje velike zdravstvene probleme. Mi smo danas ovdje, želimo reći i poručiti kako Hrvatska ima predivne OPG proizvođače, kako Hrvatska može biti zelena oaza unutar cijele Europske unije, kako možemo i proizvodimo zdravu hranu, i tražit ćemo načina kako tu zdravu hranu još snažnije prezentirati i prenijeti hrvatskim građanima, a kako spriječiti uvozne lobije koje onda imaju efekt da nerijetko ta naša hrana bude skuplja i da se građani usred ovih inflacija i cijele ove priče koje imamo ne mogu priuštiti, a onda kupuju neke pileća, neka prsa iz Zimbabvea ili ne znam iz Brazila, koja u stvari s piletinom nemaju nikakve veze. S nama su ovdje stručnjaci za med, koji će isto s Agronomskog fakulteta govoriti o patvorinama, i drago mi je, evo, da još jednom smo okupili ljude različitih priča, različitih političkih opcija i svjetonazora, jer mislim da oko onih tema koje su nam svima zajedničke ne bi trebala biti važna po adresa, nego na koncu dobrobit građana Republike Hrvatske. Sada molim predsjednika Hrvatske poljoprivredne komore da nam se obrati. Hvala. Hvala lijepo, hvala zastupniče na najavi. Evo, ovakve teme su u svakodnevnom javnom medijskom prostoru svakako dobrodošle. Prije svega, mi u Hrvatskoj poljoprivrednoj komori uvijek ukazujemo na to da su naši proizvođači, hrvatski proizvođači, prije svega proizvodimo kvalitetnu hranu. E sada, kupovanje hrane je nešto sasvim drugo, znači kupovanje prije svega odlučuju kupci i ovisi prije svega o kupnoj moći hrvatskih građana. Tu imamo snažni utjecaj, kao što je zastupnik najavio, uvozničkih lobija, odnosno trgovačkih lobija, i to je sasvim jasno i sasvim razumljivo, međutim ponekad nije potpuno opravdano. Evo, ja sam ovdje donio jedan, nismo se dogovorili apsolutno ništa, donio jedan bilten Eurostata koji pokazuje, podijelit ću vam to sa cijenama iz prosinca, koji pokazuje da su sve zemlje ili većina zemalja u Europskoj uniji odnos proizvođačkih cijena, potrošačkih cijena i indeksa rasta, odnosno inflacije. I sve zemlje u Europskoj uniji imaju u principu odnos 3 do 4% je veći rast u odnosu na prosinac 2021. kod proizvođača, što je razumljivo zbog ukupnih velikih trošava, ali u Hrvatskoj je taj indeks naopaki. Znači, cijene u maloprodaji su 3 ili 4% više nego što je kod proizvođača. To samim time ukazuje na to da je ipak ti trendovi su malo na krivu stranu okrenuti. Ono što sam želio naglasiti prije svega je da naša proizvodnja je izuzetno kvalitetna i dosta toga, odnosno većina tih naših kvalitetnih proizvoda zapravo završi u izvozu. Evo, gospodin Ljubić nije napomenuo, ovdje s nama je i predsjednica biodinamičara Hrvatske. Znači, Hrvatska je rasadnik najkvalitetnijih proizvoda, najkvalitetnijih Demeter certificiranih proizvoda, i oni većinoma završe u izvozu, a hrvatski građani zapravo kupuju manje kvalitetne proizvode koji dolaze iz trećih zemalja. Ono što na europskoj razini pokušavamo također napraviti, jer nam slijedi već pregovori o onom idućem programskom periodu, a to je 28-35, da se ti standardi ujednače, pogotovo što se tiče uvoza iz trećih zemalja, da podliježu istim
kvalitetnim standardima koje mi imamo u Europskoj uniji. Evo, toliko za sada. Hvala. Hvala lijepa. Evo, neki dan sam naletio na jedan portal, podatak kako je Hrvatska stočarska broj stoke zapravo u Hrvatskoj pao za nekakvih 5%. Konkretno, broj koza je sa 86.000 pao na 82.000. Čini se da ovakav sustav poticanja poljoprivredne proizvodnje baš ne daje onakve rezultate kakvima se svi mi nadamo. Vele da je staro konja teško naučiti novim trikovima. Mi, mali OPG-ovci, upravili smo paušalci i nismo u sustavu PDV-a. Svako napredovanje i rast, razvoj u jednom trenutku podrazumijeva i zapošljavanje prvog zaposlenika. Što nas zapravo u jednoj noći gura u jedno sasvim novo porezno okruženje u kojem se uopće ne snalazimo. Vjerujem da bi država mogla učiniti mnogo kad bi se možda prag ulaska u PDV podigao i tamo, tako nam omogućio da se mi lakše prilagodimo novim uvjetima poslovanja, kad bi možda država subvencionirala mirovinsko i zdravstveno za tog prvog zaposlenika godinu ili dvije. Različiti su načini na koji se hrvatski poljoprivrednik, mali OPG, može potaknuti da naraste i da bude veći. Hvala. Evo, hvala vam. Ako imate još neko pitanje, tu smo na raspolaganju. Može za drugu temu, treba li vlada nastaviti sa subvencionirati cijene energije na drugu četvrtu? Klub Mosta je jasno govorio, a nismo htjeli biti nikakvi zloguci i proroci, da na proljeće će biti vrlo izazovno živjeti u Republici Hrvatskoj. Ne postoji neka vreća bez dna u kojoj postoji novac na tone i tone tog novca i onda neko bi trebao, u ovom slučaju premijer Plenković, uzimati taj novac pa dijeliti građanima i mislimo da će biti vrlo izazovno živjeti u našoj zemlji.